Svi su se nadali da će Korenica stati uz bok Novalji. Novalja ima more i Zrče, a Korenica Plitvice i prekrasnu prirodu. Trebali su to biti turistički aduti Like. No, Novalja je otišla u svemir, a u Korenici kao da je vrijeme stalo. 16 godina nakon Oluje ni u što se nije ulagalo. Vodovod pušta na sve strane, kanalizacija je bez pročišćivača, smetište je u samom mjestu. Imate vodu kod vas? Više nema nego ima. I ono što ima, to je mulj čisti. A recite mi, da li ljeti imate vodu? Kako kad? Ljetos nekad je bilo, nekad je nije bilo. Nikad nije sigurno da će biti. Suša je glavni krivac za nastalu situaciju, poručuju iz općine. Čak su i sanirali dio vodovoda, pa nema više obilnih propuštanja. Do ove vodene krize sasvim dovoljno učinjeno. Da li je trebalo čekati da se izvor presuši da to krene? Pa vidite, izvor je presušio 52. godine, a prije toga 903. godine. E sad, koliko smo mi bili u mogućnosti procijeniti kad će doći do toga? Mještani koji paušalno plaćaju vodu sada se pitaju zašto moraju platiti nepotrošeno. Kad dobijete račun, vi uložite prigovor na račun, imamo povjerenstvo za reklamacije koje zasjeda, znači svakih 30 dana nakon primljenog prigovora. Ako imate sreće, možda vam smanje račun. U komunalnom poduzeću ističu i da nisu dirali koreničko vrelo, već ga samo ručno čistili. A općinari ponovno obećavaju. Pod ko zna koji put, kažu nam građani. Mi činimo sve da taj dio posla odradimo, a između ostalog je i ovo idejno rješenje koje će ići prema Hrvatskim vodama za vodoopskrbu ovog područja. U pomoć je Plitvičanima stiglo nekoliko cisterni i crpki za vodu. Hrvatska mora ozbiljno shvatiti problem suše. 7 županija, 14 4 grada i 12 općina sa sušom, u koje smo mi poduzimali zajedno sa lokalnom samoupravom, lokalnom i regionalnom samoupravom, zahvate da bi stanovništvu smanjili muke. Država je smanjila muke, ali lokalna samouprava Koreničanima baš i ne. Pored smrada sa smetišta i kanalizacije u lokalnom potoku, pobrinuli su se i za novu ludost. Okretište autobusa u samom školskom dvorištu i pred vratima škole. Da se djeca ne smrzavaju, a ako slučajno završe pod kotačima... Naprotiv, napravili smo jako dobru stvar. Učenici dolaze do samog ulaza pred školu. Za to su posjekli dva stabla, maknuli tri klupe, nabacili dva kvadrata asfalta, potrošili 70.000 kuna i dakako presjekli vrpcu. A evo, prosite, ja sam baš sam, evo dirnut sam. Ja mislim da je ovo najbolje što se dogodilo, barem od kad sam ja u Korenici, ja se ispričavam. Zadnjih 5-6 godina i mislim, ne treba nam više ni voda, ne treba nam dimnjačar, da čekam 20 dana, ne treba ni dimnjačar, ni sve kad imamo, evo pogledajte ovako divno okretište. Imamo baš, sad smo zamijenili WC školjku gore u kupaoni, u WC-u, pa će biti sigurno otvaranje za tjedan dana opet kad bude postavljena nova WC školjka, pa dođite opet. Ne, evo, ja se ispričavam. Korenička mladež, njih gotovo 500-tinjak, svaki dan traži barem jedan mali prostor za sebe. Park, klupice, ljuljačke. Očito ne zaslužuju. Pitanje je samo kada će Lika za njih postati tek mjesto odrastanja, jer život će zasigurno potražiti negdje drugdje.